početku ove svete mise, mise Polučke, i ujedno vam čestita današnji dan Badnja ili Badnjog večer koja je sad već, kako je to kod nas ovdje običaj, u iščekivanju onoga trenutka kada se rodio naš Gospodin Isus Krist. Rijetko koji blagdan ima uvod i toliku svečanost kao sami Božić. Svi mi to znamo, malo prije sam se vratio iz Ramljana i prošao kroz cijelo selo, pa sam vidio tolika svjetla, tolike borove i toliku okićenost. Iako se Krist rodio u Betlehemskoj štalici, kao što svi znamo, mi svoju ljubav iskazujemo i prema njemu, i prema blaženoj djevici Mariji i Josipu, upravo i kroz tu vanjštinu, možemo to tako nazvati, da mu odamo počast, da mu pokažemo da se veselimo. Pored tih vanjskih obilježja, koja vjerujem da ste vidjeli i u našem gradu, ili ako ste bili negdje drugo, mi smo pozvani u prvom redu upaliti one lampice svoga srca, da mi svjetlimo prema Bogu, prema našem Spasitelju i prema braći ljudima. Zato smo se i okupili večeras u ovolikom broju, da bi Bogu zahvalili, ali i da bi tražili snage od njega, da nam da upravo tu svjetlost da nosimo i u svojim srcima, u svojim dušama, ali da ih pokazujemo jedni drugim. Pa evo na početku ove svete mise, za sve one trenutke kad nismo bili dostojni, iskreno se pokajemo. Ispovjedam se Bogu sve omoćenu i vama račun, da sam riješi vrlo mnogo, nišu riješu djelom i prostor. Moj grijeh, moj grijeh, moj prvi grijeh, zapravo pažu mali odatelicu, sve anđeli svete i vas vraćam, da se molite za me, Gospodin Bog naš. Smilovao nam se sve mogući Bog, otpusti nam grijeh i priveo nas u život vječni. Amen. Thank you.
Mi smo na zemlji upoznali otajstvo svjetla. Daj nam u nebu uživati njegovu radost. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. Izvolite sjesti. Draga braće i sestre, iako mi vjernici slavimo Uskrs kao najveći kršćanski blagdan, kao onaj blagdan kojim je Krist se pokazao Sinom Božijim i utkao vjeru u uskrsnuće, da ćemo i mi jednom nakon ovozemaljskog života uskrsnuti i biti zajedno s njim. I pored toliko i tako važnog blagdana, ipak je nekako kod svih nas i kod naših obitelji Božić nekako topli, nekako bliži, nekako povezaniji i među ljudima, ali i našoj ljubavi prema samom Bogu, odnosno prema novorođenom Sinu Božijem. Čuli smo evanđelju kako se Isus rodio u štalici u Betlehemu i spomenuta je čak i Sirija. Vjerujem da mnogi od vas ste pratili proteklih, ne znam nija, mjeseci i godina koliko doliti ratovi traju na tome području. Kako nije mogao biti, kako u Bibliji piše, svratištu, mi bi to mogli današnjim rječnikom nazvati hotelu ili motelu, da nisu mogli biti tamo, nego u štalici. Skromnost i jednostavnost. Upravo ona svjetlost koja je povela i nas vjernike, zatim malim novorođenim Isusom. Nakon što nas je uputio u otajstvo Božića, Ivan nas upućuje i upozorava što ne smijemo zanemariti. A to je ona biblijska rečenica, svojima dođe, a njegovi ga ne primiše. Ne govori se tu, braće i sestre, samo o stanovnicima, niti Betlehema, ili onim suvremenicima koji su tada živjeli, nego i o nama, jer i danas istina vjere o Božijem utjelovljenju u Isusu iz Nazareta, koju crkva iz godine u godinu nanovo navješta, biva često zatamljena popratnim pojavama koje uzrokuje suvremeni današnji svijet. Ona uz pretjeranu blagdansku rasvjetu trgova, ulica i izloga, a s njim koliko god da nam je drag i prirastao srcu, i onaj naš tradicionalni Božić, oni naši tradicionalni božićni običaji i sve ostalo od okićenih ulica i trgova, jelki i borova, pa sve do onih ručkova, pa čak i ponoćki jaslica, prijeći i odvraća nam nekad pogled od betlehemskog djeteta i siromaštva u kojem je on rođen. Mnogima je Božić bio zbog toga što su pali pod utjecaj upravo tog potrošačkog svijeta, možemo to tako reći, bilo zbog toga što ne vide dalje od svojih tradicija, zimskih nekakvih blagdana, kao što je to bilo i u početcima kršćanstva. Sve dok kršćani nisu zamijenili taj poganski blagdan, blagdanom Božića, rođendanom i rođenjem Isusa Krista. Nemojmo zaboraviti da mi nemamo nikakve božićne ili novogodišnje blagdane. Mi imamo Božić i imamo rođenje Isusa Krista, Sina Božijeg. Jedan od odgovora na ovo pitanje nudi Ivan, predstavljajući Krstitelja kao svjedoka, koji je poslan da posvjedoči da svjetlo i da svi vjeruju po njemu.
otkrivajući naime u Ivanu svjedoka svjedoka, da svi vjeruju po njemu. To što danas mnogi ne vjeruju, možemo između ostalo pripisati nedostatku svjedoka, ili možda još preciznije, loše svjedočenju onih koji su pozvani i poslani biti svjedoci. A to smo upravo vjernici. Mi smo, braći i sestre, pozvani svjedočiti tu vjeru, svjedočiti rođenje Isusa Krista. Nama, okupljenima u zajednici, koja se zove crkva, Bog je dao zadaću da budemo poput krstitelja svjedoci svijetu. A svjetlo se ne može svjedočiti nego svjetleći. Vi ste svjetlo svijeta, kao što nam kaže Biblija, i mi to upravo moramo biti. Krist se čini prisutni, utjelovljuje se i u našem vremenu. I u našem vremenu želi ući u naš život i po nama i u život drugih ljudi, u naše obitelji, u našu braću i sestre koje svakodnevno susrećemo. On nam dolazi u Božju riječ, u crkvi, u sakramentima, osobito u ovom božićnom vremenu, u sakramentu pokore i eukaristije, odnosno svete mise. Dolazi Božić na svoj način. Ovo upravo ističem da ne biste shvatili da ja imam nešto protiv svega toga ili naših lijepih božićnih običaja, pjesama ili bilo čeg drugoga, darovima, čestitkama koje ćemo međusobno razmijeniti. Sve je to, braći i sestre, dobro u određenoj mjeri. Ako nema mjere, već to nam Isusa čini neprepoznatljivi, jer njegovu štalu pretvara u zlato. Ali nije dovoljno da se i na nas ne bi odnosilo ono, vi ga ne prepoznajete. I moramo postaviti pitanje na kraju, što nam je potrebno? Potrebno je, braći i sestre, upravo da prepoznamo novorođenog Isusa i u drugim njegovim otajstvenim dolascima među nas. Osobito u njegovim dolascima u našim bližnjima, u našoj djeci, u odraslima i u starcima. Onima koji su nam blizu i onima koji su daleko. Osobito onima koji su na rubu crkve i društva, uključujući i one njegove dolaske, danas kao i jučer, u prljaštini štale, odnosno njegovom dolasku svakome čovjeku, svakom čovjeku i onome koji je odbačen. I mi u ovoj svetoj misi, na ovoj ponoći, molimo dragoga Boga da nam dade snagu kako biti blizu ovome Isusu u njegovoj štalici, tako biti blizu svakome čovjeku. Ne samo ovih dana, ne samo noćas i sutra, nego svaki dan i svaki dan sve više. Nek nam dobri Bog i novorođeni Isus upravo daju tu svjetlost, onu koju mi već tradicionalno pokazivamo, kao što sam rekao na početku svete mise, kroz kićenje borova i kuća i naših dvorišta, nek nam dadne svjetlo srca, da svjetlimo i prepoznajemo se kao pravi vjernici. Dao Bog i da bude tako. Amen. Vjerujem u jednoga Boga. Pravo da Boga, pravo da Boga, rođena nestvorena, istovjetna s Otcem,
ispovijedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i želim se smučenati i život budućeg vijeka. Braći i sestre, svoje molitve uputimo Kristu Gospodinu, koji je u miru djevice postao čovjekom i nas učinio svojim hranom. Za crkvu koja iščekuje tvoj dolazak, daj da uvijek bude otvorena vodstvu Tvoga svetog duha, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za braću i sestre, kojima trpljenje, siromaštvo i osamljenost, oduzimaj rado življenje, ispuni svojim mirom, a nas nadahne da u njima svima potrebnima prepoznamo Tvoje lice, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve koji su pritisnuti teretom grijeha i za sve koji žive u tami nepoznavanja te, potakni, Gospodine, da se otvore milosnoj Tvojoj snazi, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za ovu našu župnu zajednicu, nek svijetlo Tvoje riječi rasvijetli tamu koja imamo, te se radosna srca otvorimo svakom daru i pozivu koji od Tebe dolazi, molimo te. Gospodine, usliši nas. Naše drage pokojne, Ivana Krčevića i sve pokojne obitelj Krčević, Matu Majera i pokojne obitelj Majer, Mariju i Stjepana Čorak, Ivana Martina i Mariju Čorak, Luku i Mariju Tonković, Mariju Marković, Matu Ilića, Ivana Krančevića, sve pokojne obitelj Marković, Ilić i Krančević, privedite Gospodine u zajedništvo svojih svetih, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine Isuse Hriste, uputili smo ti svoje molitve, čuvaj u nama duh traje i pouzdane molitve, ti koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Amen. Onima što mrtve kraj smrti obitavahu, svjetlost jarka osvanu. Ti si radost umnožio, uvećao veselje, i oni se pred Tobom raduju, kao što se žetvi raduju žetaoci, kao što kliču koji jele plijen. Jer teški jaram njihov, batinu pleća njegovih, šibu njegova gonića, slomio si kao dan nigenski. Jer dijete nam se rodilo, sin nam je darovan, na plećima njegovim vlast je i nazvan je imenom Savjetnik čudesni, Bog silni, Otac vječni, Knez mira. Da poraste vlast i mir bez kraja na prijestolju Davidovu i u kraljevstvu njegovim. Te se učvrsti i utvrdi u pravu i pravednosti od sada pa do vijeka. Privržena ljubav Gospodina nad vojskama, to će učiniti. Riječ je Gospodnja. Danas nam se rodio Spasitelj, Krist Gospodin. Danas nam se rodio Spasitelj, Krist Gospodin. Pjevajte Gospodinu pjesmu novu. Pjevaj Gospodinu sva zemlja. Pjevajte Gospodinu, hvalite ime njegovo. Danas nam se rodio Spasitelj, Krist Gospodin. Raduj se nebo i kriči zemlja.
svetog evanđelja poruči. Slava tebi, Gospodine. On je dan izađe narodba cara Augusta da se provede popis svega svijeta. Bijaš to prvi popis izvršen za Kirijenama upravljanja Sirijom. Svi su Yeah.
i radostan Božić, da bude ne samo radostan, nego zbilja da svijetli ono što smo promišljali i u svetoj misli i kroz propovijed, da upalimo te svoje lampice srca, da budemo što bolji, što veseliji i što radosniji. Ne samo ove božićne dane, nego evo, da se trudimo koliko je gotovo iz dana u dan, kako kažu stari ljudi, da bi bili bolji. Kao što je lijepo uređena crkva, ujedno se zahvaljujem svima koji su sudjelovali u uređenju i jaslica, i borova, i kompletno uređenje crkve, da svjetlimo i mi kao naša crkva. Ja se nadam da je to moguće i vjerujem u to da će to tako biti. Sutra je Božić, misa je da dođe ovdje u 11 sati, ali evo kad sam već u ovolikom broju na svetoj misi, da odmah najavim, dakle, sutra je Božić, u ponedjeljak Sveti Stjepan, mi ćemo imati misu ovdje u 11 sati u našoj župnoj crkvi. Na Svetog Ivana krećemo sa blagoslovom kuća. Isto kao i prošle godine, dva svećenika će ići, jedan ovdje kod Rajkovića, drugi sa Tonković Vrila. Pa evo da znate, pa jeste i ostale, standardno ujutro ćemo krenuti ovisno negdje oko 9 sati kao i u dosadašnjih godina. Svima još jednom i svima vašima želim sretan i blagoslovljen Božić. Neka novorođeni Isus zbilja uđe u našoj obitelji i nam donese tu radost Božjega spasenja. A sad primimo Božji blagoslov. Gospodin s vama. Blagoslovio nas i čuvao svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Pođimo u mir. Amen.